Dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Zapadne strane. Danas je s nama Nina Ćorić. Organizatorica je Flamenko festivala u Zagrebu, 6. po redu, a to je i današnja tema emisije. Pa evo Nina, recite samo ukratko, čisto da, da publiku upoznamo, što je to flamenko? Dobar dan svima. Flamenko je kultura, odnosno povijest andaluzijskog naroda, znači pričamo o samom jugu Španjolske, koja se počela razvijati krajem 15. stoljeća i evo do 2017. godine puno toga se razvilo u flamenku, tako da danas je on prepoznatljiv najviše po gitari koji je popularizirao Paco de Lucia, po pjevanju koji je puno rjeđi oblik izričaja u ovom našem dijelu Europe i naravno po plesu koji je možda najpopularniji zato što većina turista ili ljudi koji su ikad bili u Španjolskoj su dobili i ponudu da mogu uživati u flamenku, pa su uživali u šarenim haljinama i u kastanjetama i u drugim elementima. To sam vas baš htjela pitati, znači flamenko ima neke svoje karakteristike, od odjevanja do glazbe, pa koje bi to bile, čisto da objasnimo. Da, flamenko je u biti jako kompleksan i mislim da je jako dobro kad već naša publika iz Zagreba, iz Hrvatske, općenito iz ovog dijela Europe, ga ne buni sa fadom koji dolazi iz Portugala, recimo, to je već super. Ali flamenko je karakterističan, znači prvenstveno po samom izričaju, znači on kroz svoje forme, odnosno oblike izvođenja predstavlja različite gradove u Andaluziji, predstavlja sve situacije koje su svakodnevne, koje su se događale stoljećima i ljudima koji su živjeli tamo i znači krasi ga ta emotivna izvedba, temperamentnost i zahtjevnost. Naravno, svi smo mi vizualni tipovi, pa onda uvijek prvo vidimo te kostime koji su karakteristični za plesače i za plesačice, ali kako se moda mijenja u svijetu, tako se mijenja i u svijetu flamenka, pa su recimo te neke možda malo i kičastije haljine ili haljine na točkice su sada zamijenile puno jednostavnije kreacije koje su i dalje bogate, ali nekako prate sad ove nove trendove, a na drugi način ponovno miču fokus od tog vizualnog u flamenku kao neke atrakcije koja je zabavna i opet stavljaju fokus na flamenku kao kulturnu baštinu. Znači on je 2010. po UNESCO proglašen nematerijalnom kulturnom baštinom. I o čemu najčešće onda pjevaju te pjesme? Pa obzirom da se on razvijao po cijeloj pokrajini koja dosta je velika i obzirom da u Andaluziji postoje lučki gradovi kao što je Kadiz koji je jako razvijen, bogat, bio i u prošlosti i danas i postoje neka zabačenija mjesta, tako su i ljudi koji su tamo živjeli kroz sva ta stoljeća pjevali o svakodnevnim situacijama, znači od neke tuge, od završavanja u zatvoru zato što ih je režim progonio, pogotovo kada pričamo o andaluzijskim Romima, do smrti, uspavanka, vjenčanja, prodavanja cvijeća na nekoj rivi. Znači, to su biti svakodnevne situacije. Pjesme su vrlo, vrlo, odnosno riječi koje flamenkisti pjevaju su vrlo, vrlo jednostavne. Znači, tu nije nekakva filozofija koja se da proučavati. Naravno, oni koji poznaju povijest Andaluzije malo bolje, prepoznaju u tim riječima neku simboliku. Ali sam način interpretacije je ono što je fascinantno kod flamenka i to se naravno onda prenosi i na samu gitaru koja mora popratiti tu cijelu atmosferu, tu priču koju netko pjeva, a ples je tu ponovno da interpretira pokretom radnju. Dobro, evo onda mi recite još samo što se samog flamenka tiče. Znači, razlikuje se u principu u Sevilji, na primjer, da, flamenko ili, ne znam, u nekom drugom gradu španjolskom. Apsolutno, da. Kao što sam spomenula, te forme koje nama zvuče vrlo apstraktno, što znači forma, ali flamenko je jako ritmički definiran. To su ti kompasi, odnosno te ritmičke cjeline unutar kojih se mora on izvoditi. I naravno, tu su te različite teme.
neka pjesma iz Sevilje i neka pjesma iz Granade, makar se radi o istoj formi, ima skroz različita pravila izvođenja, od znači samih letri gdje netko tko poznaje, odnosno stihova gdje netko tko poznaje ili ne poznaje flamenko, onda primjećuje da ovaj pjeva o jednom, a ovaj pjeva o nečem drugom. Postoji puno gradova u Andaluziji koji su vrlo značajni za flamenko, znači Sevilja, zatim je tu jedno manje naselje u Sevilji, vrlo značajno, to je Triana, gdje baš žive znači, njihovi Romi, koji su pak unutar same Sevilje razvijali još neke određene forme. Zatim Granada, poznata po prekrasnoj Alhambri koja je cijela u vodi, koja recimo priča priču o Maurima, odnosno o Arapima koji su tamo vladali i također puno utjecali na razvoj flamenka, do recimo jedne Malage, ili ponovno Kadiza, znači grada gdje se odvijala cijela trgovina i koji je jako bogat po tome. Da, znači njihovi Romi su jako bili uključeni u stvaranje te flamenko kulture. Tako je. Romi koji su u biti krajem 15. stoljeća, već danas postoje dokazi pa ne govorimo o nikakvim nagađanjima, oni su krenuli put Indije i negdje u jednom trenutku su se razdijelili, jedan dio je nastavio rutu Sjeverne Afrike da bi došao naravno do juga Španjolske, a druga balkanska ruta su biti Romi koje mi poznajemo dan danas, koji su se zaustavili negdje oko Francuske, odnosno na jugu Francuske. I naravno, dolaskom Roma negdje oko 15. stoljeća u Andaluziju, oni su već tamo naišli na različite kulture koje su živjele u jednoj sinergiji. Znači, tu su bili i Židovi, Maori, tu su bili Andaluzici i naravno sami Romi. Romi kada su došli tamo, oni su već donijeli sa sobom jedno bogatstvo koje su nosili, odnosno pokupili iz te Sjeverne Afrike i naravno na puno područja ranije. I kada su došli, sada mi pokušavamo stoljeća i stoljeća razvoja svesti na samo par minuta objašnjavanja, prihvatili su španjolski jezik, prihvatili su andaluzijsku kulturu, prihvatili su sve što su vidjeli i počeli su graditi ono što mi danas nazivamo flamenko. Odlično. Evo još mi recite, vezano za sam program festivala, kakav će biti, znači što će sve posjetitelji imati prilike vidjeti? Šesti flamenko festival po redu ponovno ove godine radi na populariziranju flamenka i upoznavanju edukacije ljudi, tako da smo već prvog dana, 20. rujna, u 20 sati organizirali jedno predavanje koje se zove Flamenkro, koje upravo govori o važnosti flamenka za Zagreb i zašto se flamenko, kako se uopće flamenko našao tu, koje su poveznice sa Andaluzijom i sa flamenkom tamo. Drugi dan, 21. rujna u 21 sat, održat će se pod navodnicima jam session, gdje će naši lokalni gitaristi u biti sa različitim suradnicima, kolegama, prijateljima izvoditi flamenko na način da predstave sve ono što kroz godine je i Paco de Lucia radio sa flamenkom. Znači, on je uzimao utjecaje Latinske Amerike, džeza i nekih drugih glazbenih pravaca i radio je fuziju s tim, igrao se i recimo da je taj flamenko s tim fuzijama i dan danas popularan. I naravno, 22. rujna je završna večer gdje će se predstaviti glavni dio programa. Ove godine je to suradnja klasičnih elemenata flamenka, znači pjevanja, gitare i plesa s dosad neviđenim elementima, a to je harfa, međimurska glazba i elektronska glazba i suvremeni ples u kombinaciji s flamenkom. I naravno, ono bez čega nikad ne može proći nijedan flamenko festival, tu su Španjolci koji će zajedno s umjetnicima iz regije izvesti tradicionalni oblik flamenka, najizvođeniji danas, a to je tablao. Mm-hmm. Znači, zbog tih neobičnih spojeva, zato se zove tema ovog festivala je kolaž. Upravo tako. Ove godine nemamo niti jednog
nemamo niti jednog izvođača kojeg možemo istaknuti kao headliner. Zato što ove godine smo nekako u fokus stavili upravo to što svih godina naglašavamo da je smisao flamenko festivala, a to je pokazati ljudima naše suradnje, naših eminentnih flamenko umjetnika i ljudi koje se interesiraju za tu glazbu sa Španjolcima, zato što se radi o jednoj kvalitetnoj izvedbi gdje naši izvođači mogu komparirati se s izvođačima, ne znam, u Madridu ili u Andaluziji. Kako je to kod nas uopće došlo? Kako je flamenko došao u Hrvatsku? Mislim, to je malo onako neobičan plet za ove naše krajeve. Pa, flamenko je došao u Hrvatsku možda nezahvalno je reći najlakšim putem, ali možda prvo preko gitare. Naravno, zahvaljujući entuzijastima kao što je Tomislav Tenšek Snupi, koji će također nastupati na festivalu. Naime, radi se o gitaristu koji je 70. godina još otišao u Andaluziju kod jednog poznatog, sad pokojnog maestra koji se zove Paco Peña i bio je njegov učenik. I Snupi je prvi, ajmo reći, naš domaći koji je otišao tamo tako rano i naučio kako flamenko funkcionira, jel? Kako komuniciraju plesačica, pjevač i gitarista kada izvode taj tabla, odnosno taj najpopularniji oblik flamenka. I kako se to onda proširilo među druge? Pa, dosta dugo vremena se ništa nije događalo. Mogu reći da je od poznatih flamenko imena jedino Paco de Lucía posjećivao Hrvatsku redovito i dan danas kada nekome kažete flamenko, pa onda Paco de Lucía, dobro, i onda Gypsy Kings koji stvarno nemaju uopće veze zato što su to Francuzi, ali isto tako njegovi flamenko, onda im je već nešto jasnije. 2010. godine u biti počela se razvijati neka mini plesna scena kod nas, zahvaljujući jednoj beogradskoj plesačici koja je radila na relaciji Beograd-Zagreb-Madrid i ona je tu počela učiti naše djevojke flamenko plesu. Paralelno s tim 2010. ja se počinjem baviti pjevanjem iz... Ne znam, eto, jednostavno tako je. Valjda je sudbina odredila da će 2010. biti ta godina kada ću ja otkriti da mogu to pjevati. I mi se u biti tu svi upoznajemo i krećemo u suradnju. Da bismo 2011. napravili prvi veći projekt. 2012. Kolegica Saška, koju sam malo prije spomenula, znači plesačica koja je krenula tu graditi plesnu scenu, i ja radimo prvi flamenko festival u Zagrebu. I to je to. Ne mogu reći sada da je flamenko u Hrvatskoj puno razvijen, zato što nije. Puno jača scena je u Srbiji i u Sloveniji, što se vidi i po poznatim velikim imenima flamenka koji jednostavno ne dolaze u Zagreb zato što ih nitko ne zove. A mislim, pričamo ipak o velikim honorarima i o imenima koji se mogu mjeriti s nekim svjetskim divovskim imenima. Ali dobro, svejedno, već 6 godina se održava kod nas ovaj festival, znači da ipak nekakav interes postoji. Apsolutno, postoji interes i ono što je prekrasno, što svake godine dođu novi ljudi, ponovno se netko zaljubi u flamenko nanovo ili prvi put. I ova 6. godina samo pokazuje to da je flamenko tu mjesto u Zagrebu. Flamenko se danas izvodi na svjetskim pozornicama, znači stvarno i od europskih i od svjetskih gradova. Ako netko drži do svoje kulture i općenito do nekakve world music scene, onda on ima flamenko u svom sadržaju. I Zagreb je u biti jedini grad u ovom dijelu Europe koji ima takav festival. Aha, znači nema niti u Ljubljani, ne, niti u Beogradu. Znači, mi imamo jedini takav festival, s time da od prve godine imamo podršku grada Zagreba i veleposlanstva Kraljevine Španjolske, po čemu smo opet jedinstveni, zato što dobiti priznanje veleposlanstva za kulturu njihove zemlje je za nas jedna velika zlatna etiketa, mogu reći. Pa je, stvarno je. Ako se neko i zanima za flamenko, može li uopće u Hrvatskoj nekako se uključiti u cijelu tu scenu kroz školu plesa ili nešto slično? Nažalost, škola kao takva ne postoji. Postoje krasni instruktori
iz Slovenije, kao što je kolega Mitja Obet, koji već godinama dolazi i u Zagreb i u dalmatinske gradove i tu radi radionice. Ali stvar je u tome da je flamenko, kao što sam rekla na početku, on je jako kompleksan. S njime se možete baviti ako se tome posvetite od 0 do 24. Zato većina plesačica, kao što i plesačica Anja Mejač i Urška Centa, koje će nastupati na završnoj večeri, to su djevojke koje su godine provjele u Madridu. Da, treba se upoznati prvenstveno sa kulturom cijelom i tek onda. Da, plus naravno trebate imati dobre predispozicije, znači da imate dobar ritam, morate imati plesno predznanje od ranije, bilo da je to balet ili neka druga tehnika. Morate jednostavno uložiti puno vremena, puno novaca, otići tamo ili u Andaluziju kod dobrih učitelja ili u Madrid koji je također vrlo, vrlo jak, ipak je on centar cijele Španjolske. I naravno tu su same izvedbe u Španjolskoj pred Španjolcima, gdje ako položite ispit onda možete, mislim, morate biti priznati od struke da biste mogli reći za sebe da plešete flamenko. Evo, vi ste, Nina, kod nas za sad jedina pjevačica flamenka koja je, recimo, tako priznata od struke. Kako je kod vas krenula ta priča? Kod mene je priča krenula čisto slučajno i to je priča koju uvijek rado pričam zato što je flamenko sam po sebi čaroban, pa je nekako ta moja priča, ajmo reći, čarobna. 2010. godine u BP klubu pokojnog Boška Petrovića su dvojica gitarista izvodila flamenko. Ja sam se slučajno našla na toj izvedbi, obzirom da volim flamenko cijeli svoj život i moj brat živi u Španjolskoj, ali nema nikakve veze sa Andaluzijom niti sa flamenkom. I kada sam slušala kolegu iz Crne Gore, Darka Nikčevića, i kolegu iz Zagreba, Gorana Žegarca, isto jednog našeg flamenko gitarista, ja sam počela pjevušiti i rekla da ja to mogu pjevati. A prije ste znali španjolski? Bili ste... Španjolski govorim zato što, eto, brat je tamo, tako da da bi ljetovala u Španjolskoj morala sam naučiti jezik i to je moja prednost. Ono što mi naravno nitko nije vjerovao je da ću ja propjevati flamenko od te 2010. godine, pa sve u biti do kraja godine kada je Boško Petrović preminuo, mi smo redovno održavali koncerte u BP-u. I naravno, to je bilo, mislim, i dan danas je to jedno veliko iznenađenje vokalno, zato što tu boju glasa nemaju naši ljudi. Tu postoje različiti pokušaji, ali ako govorimo o profesionalnom flamenku, ako govorimo o nekoj mojoj vokalnoj interpretaciji, gdje sam ja recimo prošle godine nastupala za veleposlanstvo na varaždinskim baroknim večerima, obzirom da su bili zemlja partner, onda svakako mogu reći da jesam jedina priznata od struke i mislim da možemo biti jako ponosni na tu činjenicu da evo, imamo tako nešto, da imamo, eto, Slovenci imaju, evo kažem, Slovenci imaju odlične plesačice, Srbi i Bosanci imaju odlične gitariste, a Hrvatska ima pjevačicu. Postoji li eventualno nekakva hrvatska inačica izvedbe flamenka? Znači, da li se to može uopće pjevati na hrvatskom jeziku ili postoji li nekakva muzika koja je slična tome tu kod nas? Voljela bih reći da postoji, ali nažalost ne. On se mora izvoditi na španjolskom, točnije na andaluzijskom naglasku, upravo zato što su... kada pričamo pogotovo o pjevanju, riječi su, kao što sam rekla, vrlo jednostavne i mi imamo previše suglasnika koje recimo u španjolskom se ne pjevaju. Kod nas bi to zvučalo jako, jako nespretno. Što se tiče pak plesa, također moram reći da fuzije, odnosno miksevi kada se rade, oni se više rade sa suvremenim plesom, kao što će pokazati Anja Mejač. Znači, opet, to su već neke veće razine samog proučavanja plesnog pokreta. Gitaristički se može igrati sa, recimo, harmonijama međimurske glazbe i općenito nekim harmonijama balkanske glazbe. Više ono etno, ali opet na način da se to flamenkizira. Znači, da se tehnika sviranja flamenko gitare u to unosi. Velike sličnosti postoje uz nešto što je nevezano za flamenko, a to je recimo Sevdah i Fado. Uh-huh.
čisto iz tog razloga što su to forme koje su, to su jednostavno umjetnosti koje su više nastajale uz gradove, dok je recimo flamenko vezan za cijelu pokrajinu. I on je toliko širok da je, ima jako puno formi unutar samih sebe, znači preko 60 i nešto, i bilo bi jako nezahvalno sada u takvom jednom bogatstvu formi ići ga miješati s nečim s čim on nije vezan na taj način. Evo za nekog, na primjer, ja nisam baš stručnjak u glazbi, što znači da ima jako puno formi? Znači, to je kao da uzmete, na primjer, bečarac ili da uzmete klapske napjeve. Znači, samo kada imate bečarac i što se događa? Znači, postoji znači, ta jedna vrhunska pjevačica koja se, evo sad, nažalost, ne mogu sjetiti imena, koja pjeva bečarac na način da ona jednostavno te stihovi izlaze iz nje, znači za svaku prigodu, jel? Dobro, u bečarcu su tu nekakva nadmudrivanja i nekakva dvosmjerna komunikacija koju u flamenku nema, a i može je biti. Znači, to je na taj način. Vi jednostavno ne možete u flamenku zapisati i zabilježiti sve što je nastajalo stoljećima usmenom predajom. Te forme, odnosno ti palosi, su nekako pokušali u jedno stablo života smjestiti te forme ili po tome iz kojeg razdoblja je koja nastala, kako se koja forma razvijala, iz kojeg grada je došla, po tome koji pjevač je nešto napravio. Znači, kao da nas dvije odemo 200-300 godina unazad, vi živite u Malagi, ja živim u Granadi, svaka je poznata po nekim stihovima koje pjeva i onda ta pjesma dobije ime po nama. A flamenko se još uvijek razvija, znači postoje još uvijek izvođači koji pišu svoje pjesme, nije samo da se pjevaju ove stare. Postoje, on se razvija konstantno gitaristički zato što gitarista mora konstantno izvoditi svoje falsete. Znači, on na svoj način mora ukrasiti formu koja je već standardizirana, kao što recimo u džezu postoje standardi. U pjevanju postoje, ajmo reći, dvije formacije. Postoje, znači, kante, odnosno pjevanje koje je standardizirano, gdje vi imate već jako puno stihova pa ne morate izmišljati svoje. I postoje kansion, odnosno pjesme, gdje danas recimo se pišu neke komercijalne pjesme, lijepi stihovi, ali one se opet ritmički stavljaju u 12 osmina, tako da paše uz taj flamenko. Da paše uz flamenko. Aha. Kako kod izvođača ide ta priprema? Mislim, to su jako emocionalne izvedbe. Pa, vi kao pjevačica, kako to kod vas otprilike izgleda? Pa, to izgleda, evo, moram reći, ove godine, zahvaljujući Star Media, imat ću pola sata prije nastupa da se skoncentriram i da uđem uopće u neku, ne znam, eto, u flamenko. Prijašnjih godina, pogotovo što se tiče festivala, nažalost, bila je takva jurnjava od vođenja protokola, otvaranja festivala, da sam onaj mali dio iskoristila odlaska iza pozornice i da sam se sjela da uđem u sami proces. Naravno, od ugrijavanja, upjevavanja, koncentracije i toga da vi jednostavno u tom trenutku kad krećete pjevati flamenko se izolirate od vanjskog svijeta, ali poruke koje dajete kroz pjevanje idu direktno u publiku. Aha, to vas je vjerojatno i privuklo onda. Pa ne, nije. Nije me ništa privuklo. Kažem vam, meni se flamenko jednostavno dogodio u životu, a inače sam komunikativna i ekspresivna i onda nije bio problem nekome otvoreno kroz pjevanje objasniti kako se ja osjećam. Znači, taj dio interpretacije mislim da je stvar nekog prirodnog talenta. Jel bi mogli možda čuti kako to izgleda? Možete čuti, da. Quiero vivir en Granada porque me gusta oír la campana de la Alhambra cuando me voy a dormir. La campana de la Alhambra cuando me voy a dormir. Y ponte guapa, mariquilla, y ponte guapa, mariquilla, te voy a llevar esta noche a la feria de Sevilla.
A ako hoćete čuti ostatak, hvala lijepa. Ako hoćete čuti ostatak, znači 20.9. smo do 20 sati u Ilici 8, ulaz je besplatan. 21.9. također u Ilici 8 ulaz je besplatan i finalna završna večer gdje ćemo završiti festival i proslaviti ovu veliku umjetnost je u kazalištu Lutaka, u Zagrebačkom kazalištu Lutaka od 20 sati. Evo Nina, hvala vam još jednom na gostovanju u ovoj emisiji. Nadam se da vam je bilo ugodno kao i meni. Hvala vama i svim gledateljima lijepi pozdrav. Bila je to još jedna Zapadna strana i vidimo se ponovno u četvrtak.